Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Počela je sezona mandarina i zato ću danas pripremiti jedan vrlo jednostavan kolač sa ovim voćem. Pravimo ga od ukusnog i slatkog biskvita u koji ćemo dodati očišćene mandarine. One će ovom kolaču dati sočnu teksturu u kojoj ćete uživati, a sigurno nećete potrošiti puno vremena na njegovu izradu. Idem ga napraviti što prije kako bi bio spreman za večeru. Za ovaj jednostavan recept trebamo jaja, mandarine, brašno, prašak za pecivo, maslac i šećer. Prvo ću očistiti mandarine. Ove moje su svježe i lako se čiste. Mandarine su očišćene, a sada da bi kolač bio ukusniji ćemo maknuti njihove opne. Znači svaku mandarinu i svaki ovaj pojedini komad treba očistiti. Ovo je malo detaljnije čišćenje nego što smo inače navikli, ali na taj način nam opne neće smetati u kolaču. Opne su inače gorkastog okusa i ne bi baš pristajale uz ovakav jedan fini slatki kolač. Mandarine su očišćene i spremne za izradu biskvita. U posudu za miksanje razbit ću jaja. Idu cijela jaja, što čini ovaj kolač još jednostavnijim. Unutra ću dodati šećer u 2 puta. U pjenastu smjesu dodajem brašno, zatim prašak za pecivo i to promiješamo. U izmiješanu smjesu dodat ćemo maslac. Maslac je sobne temperature pa se lako ubacuje. Sad ćemo i njega sjediniti sa smjesom. Za kraj ćemo u biskvit dodati očišćene mandarine. Ovo ćemo sve dobro izmiksati. Kad su se mandarine izjednačile u smjesi, biskvit je spreman za pečenje. Posudu ću namastiti sa maslacem. Osim dna namastite i rubove. Tako. U namašćenu posudu sipajte brašno i rasporedite ga. Evo ga, posuda je spremna za pečenje. Smjesu prebacite u posudu za pečenje. Poravnajte je. Pazite da vam rubovi budu glatki. I to je to. Kolač je spreman za pečenje. Kolač se peče u zagrijanoj pečnici na 190 stupnjeva 40 minuta. Tada ćemo ga probati sa čačkalicom. Prošlo je 40 minuta. Probat ću sa čačkalicom. Ostavit ću kolač još 5 minuta u zatvorenoj pečnici. Prošlo je 5 minuta i kolač je sada taman pečen. Izvadit ću ga i staviti na hlađenje. Kolač se ohladio i sad ću ga ukrasiti s malo šećera u prahu. Sad ću ga i narezati. Kolači su spremni za posluživanje. Već se polako približilo vrijeme večere pa ću požuriti i probati ovaj kolač.
Jednostavnog je i finog okusa, topi se u ustima i mislim da bi se i vama dopao. Biskvit je naglašeno sladak, a aroma mandarina ujednačeno se raširila po cijelom kolaču. Mandarine su mu ujedno dale i vlažnost i sočnost, a savršeno će se uklopiti i šalica mlijeka, kakaa ili čaj. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!